Perspektiva. Emisija koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Perspektiva. Poštovani slušaoci Radija Jajce, s vama je danas Jedina Hajder i kao što smo već najavili u narednim emisijama vam predstavljamo ljude i organizacije koje su dali veliki doprinos kako našim gradovima, tako i našoj državi Bosni i Hercegovini. Mnogi od njih su utkali svoje živote za dobrobit naših sugrađana. Današnji naši gosti su Pam i Les Thornycroft, pa poslušajmo njihovu priču i intervju koji je vodila Sanela Hajder. Ostanite s nama. Slušate Perspektivu. Živo dajem ti i kontrolu si, nazad ne gledam, ja stojim s tobom tu, želim tvoju milost za cijeli svijet. Želja srca mog, moju dušu podiže, da vidim cijeli svijet, da tebe poznaje, želim tvoju milost za cijeli svijet. Za dobrobit svijeta ti pokaži se, stavi plamen u srce svako oko da vidite, za dobrobit svijeta ti pokaži se. Stojim s tobom tu, želim tvoju milost za cijeli svijet. Želja srca mog, moju dušu podiže, da vidim cijeli svijet, da tebe poznajem. Kontrolu se nazad ne gledam,
ja stojim s tobom tu, želim tvoju milost za cijeli svijet. Slušate emisiju Perspektiva. Well, good morning to you both. Dobro vam jutro i dobrodošli. Thank you. Hvala, dobro jutro Sanela i hvala na pozivu. I would like to ask you a couple of questions. Htjela bih vam postaviti nekoliko pitanja danas, pa nam recite odakle dolazite i što radite. We are Les and Pam Thornycroft. Ja se zovem Les, a ovo je Pam Thornycroft. U braku smo već dugo godina, dolazimo sa sjevera Engleske. Oboje smo penzionisani i veoma aktivni u svojoj crkvi. So Leslie, would you like to tell us? Leslie, možeš li nam reći nešto više o vašoj službi u crkvi, iako bi Pamela htjela nešto nadodati vezano za to? Okay, yes, we're part of the Da, dio smo starješćinske službe i odgovorni smo za pastoralnu službu naših kućnih grupa. U crkvi smo već preko 30 godina, upoznati smo sa svim službama kroz koje crkva djeluje, a što se tiče nas žena, mi imamo tu sklonost da se uključimo u sve što se događa u životu crkve, posebno u službi sa ženama. So you could say you are multitasking. Tako da za sebe možete reći da ste osoba koja obavlja više poslova odjedno. Multitasking. Moglo bi se tako reći. Well, when did you first Kada ste prvi put čuli za Bosnu i Hercegovinu? The BBC and the BBC news. BBC. During the war. Televizija, vijesti za vrijeme rata i slike kolona izbjeglica koji bježe preko brda. To me jako uznemirilo, ali isto tako slomilo Pamelino srce, jer je svake večer gledala vijesti i željela saznati više. Yes, because I couldn't believe da, ja nisam mogla vjerovati što se događa u tadašnjoj Jugoslaviji, jer mi nismo mogli vjerovati što se događa u Europi. Čuli smo za Jugoslaviju, ali ne i za Bosnu i Hercegovinu prije, Srbiju, Hrvatsku. Samo za Jugoslaviju, tako da sam bila užasnuta stvarima koje su se događale tako blizu nas, Evropljana. I kao što sam rekla, gledala sam vijesti svake večeri i jednostavno bila toliko šokirana. So what prompted you to come? Što vas je poteklo da dođete i koji su bili vaši prvi utisci? Već sam spomenula da smo gledali vijesti i mislim da sam bila došla do te tačke i sam osjećala da na neki način trebamo reagirati. Ali kako? Kako da se odazovemo? I odgovor je došao na naša kućna vrata. U Engleskoj postoji jedna organizacija koja se zove Britanska omladina za Krista, koja je organizirala koncert na kojem su sakupljali novac za humanitarni rad u Mostaru, u kojem je radio jedan bračni par Nikola i Sandra Škrinjarić. I te noći sam se povezala s njima, to je bio početak. Odnosno, odgovor kako se možemo odazvati ovoj situaciji na jedan pozitivan način. But then we got an email. I u tom procesu primili smo e-mail. I ni sam ne sjećam se kako, ali da je osnovana nova humanitarna organizacija po imenu Novi Most i pomislili smo da bi ovo mogao biti način na koji možemo pomoći, poslati pomoć, sakupljati novac i to je bio naš sljedeći korak. Nikada nismo ni pomislili da dođemo u posjetu. Mislili smo da nema potrebe i da možemo sakupljati novac u našem gradu i tako ga slati u Bosnu i Hercegovinu. Naša prva posjeta zapravo se dogodila u ljeto 1998. u Hrvatskoj, kada smo na poziv došli na kamp da pomognemo radu s djecom. I to je bila naša prva posjeta. Naši prvi utisci su bili pomiješani. Zapravo vidjeli smo ljepotu zemlje, ljude otvorenih srca, ali isto tako uništenje zemlje i bol koja je nastala uslijed rata. Veoma pomiješane emocije, tako i danas. Kada smo sletjeli u Dubrovnik, morali smo se voziti duž morske obale i vidjeli smo ljepotu Jadranskog mora. I kao što je Pam rekla, ljepotu ljudi, prijateljstvo, otvorena srca ljudi, ali isto tako i bol. Yes, the consequences of it we can still... Danas još uvijek osjećamo posljedice rata, iako je prošlo više od 20 godina. Mm. Međutim, imam za vas još jedno pitanje. Već mnoge godine dolazite u posjet u Bosnu i Hercegovinu s timom žena i radite takozvani pampering, odnosno uljepšavanje. Možete li nam nešto više reći o ovim putovanjima? Što je to uljepšavanje i što je razlog vaše posjete?
Nažalost, ja ne mogu ništa reći o ovome, pošto za vrijeme te posjete ostajem kod kuće. U to vrijeme nisam bio baš obavještavan, jer tada nije bilo mobilnih telefona i internet veze kao danas. Tako da sam bio isključen na 7 dana, ali danas imam svakodnevne obavijesti. Kako je to počelo? Tokom godina susretali smo divne ljude u Bosni i Hercegovini i razvijali prijateljstva i kao sve žene volimo čevrljati i zabavljati se. Pa smo pomislili da dovedemo i nekoliko žena iz svoje crkve da upoznaju žene iz Bosne i Hercegovine. Što se tiče tima, među nama imamo jednu frizerku. Ona je jedina kvalificirani član tima. Ostale su učile kako da rade masaže stopala, manikuru, pedikuru, umjetnički rad, rad na drvetu, izradu nakita i druge različite aktivnosti. Žene u crkvama bi povele svoje prijateljice, imali bismo jedno fino veče gdje bismo govorile o svom životu, iskustvima, svojoj vjeri, uglavnom da se malo družimo i ostavimo svakodnevne brige po strani, kako bismo se malo pustile uz hranu i kafu, naravno. Without food and coffee, nothing happens. Ništa bez hrane i kafe. Mislim da već dolazimo 15 godina sa timom, da ne zaboravim koliko sam i sama dolazila prije toga i pomislila kako je to lijepo raditi sa ženama. I ta je služba izrasla iz tih posjeta i na neki način postala službom za žene. Mi imamo puno podrške od naših žena koje se nalaze 3 puta godišnje i one nam pomažu ovome. One su te koje za scene rade i čine da se ovakve stvari dogode. Kada dođemo, ponesemo sve sa sobom što je potrebno. Imamo tim koji se već priprema da dođe u oktobru ove godine u Mostar. Mogu reći da smo i mi iz prve ruke iskusili ovo uljepšavanje i da smo imali prekrasno vrijeme s vama. Recite mi koliko gradova ste posjetili radeći ovu vrstu službe sa ženama u ovih 15 godina? Mostar, Čaplina, Jajce, Bogojno, Sarajevo, Vareš, Visegrad, Zenica, Sanski Most, Tuzla, mustn't forget Tuzla, Banja Luka. And I suppose vjerujem da su žene uživale. Oh my goodness, yes. Znate, mi Englezi smo lijeni za učenje jezika, ali kada pokažete ljubav jedni drugima, jezik nije potreban. Ne postoje prepreke i nadam se da nisam izostavila ni jedan grad. Well, can you recall how many times? Sjećate li se koliko ste puta posjetili Bosnu i Hercegovinu, jer čini se da ste ovdje bili više od 15 godina. Yes, okay. So, first visit was 19. Da, prva posjeta je bila 1998. Dolazili smo svake godine, osim godine kada mi je umro otac. Ponekad bismo dolazili 2 puta godišnje, ponekad 3, i po mojoj procjeni negdje oko 30 i malo više posjeta u ovih 22 godine. Također smo dovodili timove mladih ljudi u Sarajevo i Mostar. Oni su premladi da bi razumjeli rat, ali trebali su doći i vidjeti kako bi razumjeli što se dogodilo u ovoj zemlji koja se nalazi u Europi i prenijeli to na druge generacije. Da, to je važno i još uvijek nam je važno. I još uvijek razgovaramo s njima sada i pokušavamo ih ohrabriti da dođu, iskuse i čuju od Boga kako bi to proslijedili budućim generacijama. Bilo bi strašno da sve ovo što smo kroz godine stvarali prestane sa nama starijima. Bilo bi šteta da se to prekine. Trebamo to prenijeti u nasljeđe mlađima i ta štafetna palica se treba predati mlađima. Maybe you can answer my final question. Moje zadnje pitanje za vas je, iako ste na njega djelomično odgovorili, što vas još uvijek motivira da nastavite dolaziti u Bosnu i Hercegovinu? Well, it has to be our faith. To je naša vjera. To je naš Bog. Mi znamo da nas je Bog na početku upravljao i pokazao nam novi most. 2 puta smo pomislili možda je ovo dovoljno, možda im više nismo ni potrebni i da mogu bez nas. I 2 puta smo direktno čuli od Boga da trebamo nastaviti. Prvi put kada smo htjeli prestati s kampom, Bog je rekao da nastavimo. 2 put smo se isto pitali trebaju li nas, je li dovoljno da pomognemo samo šaljući pomoć, jesmo li od koristi, trebamo li samo poslati novac. I opet smo čuli da nam Bog kaže, ne, trebate nastaviti.
I mi smo još tu i nastavit ćemo dok Bog ne kaže drugačije. Zapravo motivira nas naša vjera, naše pouzdanje u Boga, jer znamo da Bog vodi naše živote i znamo da radimo nešto što On traži od nas. Ako mi to ne budemo radili, On će naći nekog drugoga. Mi činimo nešto što znamo da Bog to želi od nas. Bog voli Bosnu i Hercegovinu. Jedini način na koji će pokazati svoju ljubav je da upotrijebi ljude koji vole njega da dođu i pokažu Božju ljubav Bosni i Hercegovini. Potpuna motivacija je da budemo korisni Bogu i donesemo njegovu ljubav. Mi dolazimo noseći svoju ljubav i pokazujemo Božju ljubav za Bosnu i Hercegovinu. I to nije jednostrano. Često kažemo da primimo više nego što damo. Kao što sam i rekla i ranije, toliko smo sreli divnih ljudi. Naši su životi obogaćeni i ne želimo da to prestane jer smo mi bogatiji. Jednom sam čula izreku, ako želiš primiti, tvoje ruke trebaju biti otvorene. Inače, ako su ti ruke zatvorene, ne možeš ni davati ni primati. Davanje je blagoslov. Zahvaljujem vam se na tome i vjerujem da su naše žene u Jajcu uživale imajući vas ovdje. I kroz to vrijeme kada ste ih obasipale pažnjom i uljepšavale. Imala sam i sama privilegiju biti dio tima i mogu reći da sam uživala. I svaki put se pitamo kada ćete doći, žene uvijek pitaju kada se vraćate. Bilo je divno. Zahvaljujem vam se na tome u naše ime i na voljnosti da dođete. Nadam se da ćete nastaviti dolaziti i uživati ljepoti našeg grada. Hvala vam. Hvala i na gostoljubivosti. Hvala. Tvoju riječ da ponesem, izgubljene pronađem.
Slušate Perspektivu. Vodu u vino pretvori i slijepo me oči otvori. Niko nije kao ti, kao ti. Iz tame ti sjajičko svjetlo, iz pepela ti ćeš nas dić. Niko nije kao ti, kao ti. Vodu u vino pretvori i slijepo me oči otvori. Niko nije kao ti, kao ti. Ti sjajiš ko svjetlo, iz pepela ti ćeš nas dić. Niko nije kao ti, kao ti. Naš Bog je moćan, naš Bog je jači, niko od njega nije veći. Slijedite naše Naš Bog je moćan, naš Bog.
Slušate emisiju Perspektiva. Danas smo se družili sa Pami Les Thornycroft, dugogodišnjim prijateljima Jajca, kao i mnogih drugih gradova Bosne i Hercegovine. Privilegovani smo poznavati ljude koji su ne samo svoje vrijeme i materijalna dobra odlučili podijeliti s nama, nego i svoje živote. Pavle kaže u prvim Solunjanima, drugo poglavlje, 8. stih. Tako smo vam, ovladani ljubavlju prema vama, jer ste nam omiljeli, htjeli predati ne samo radosnu vijest Božiju, nego i svoj život. Upravo ovi stihovi opisuju ljude poput Pam i Les. Vidimo se sljedeći utorak. Do tada uživajte u programu Radija Jajce. Perspektiva. Slušali ste emisiju Perspektiva koju vam donosi Evanđelska crkva Jajce. Emisiju je uredila i vodila Edina Hajder. Tehnička obrada Matt Hellier i Sanela Hajder. Za više informacija o emisiji, kao i za vaše komentare i pitanja, posjetite našu Facebook stranicu Perspektiva ECJ, Instagram profil Perspektiva ECJ ili nam pišite na e-mail adresu perspektiva ecj@gmail.com.